dobiti 80 milijuna kuna. Za ubojstvo 19-godišnjaka u petak navečer na Jarunu kriv je 40-godišnji policajac. Mladića je upucao iz službenog oružja, a sve mu je prethodio slučajan susret. Da je prilikom pješačenja došlo do manjeg udara ramenom o rame, pritom do prepirke, a nakon toga i do fizičkog sukoba koji je to nakon kraćeg vremena prerastao u obračun, pucnjavu i usmrćenje. Hrvatska ulazi u veliku završnicu pregovora za članstvo u Europskoj uniji. Brisel je pohvalio napredak u poglavlju 23 o pravosuđu i temeljnim pravima. Europska povjerenica